Za isplatu uskrsnica umirovljenicima i socijalno ugroženim osobama iz osječkog gradskog proračuna ove će se godine izdvojiti 1.200.000 kuna. Uskrsnice će dobiti oko 5.500 osoba. Umirovljenici s primanjima do 1.700 kuna dobit će uskrsnicu od 200 kuna, a socijalno ugrožene osobe i beskućnici u kojima skrbi dom Svetog Vinka iznos od 300 kuna. Gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić istaknuo je da se gradska uprava, unatoč gospodarskim prilikama i stanju gradskog proračuna, odlučila na isplatu uskrsnica, ne samo radi pokazivanja socijalne osjetljivosti, nego i da bi se pomoglo onima kojima je to najpotrebnije. Izrazio je i nadu da će u budućnosti biti manje onih kojima će biti potrebna pomoć, ali i da će grad biti u mogućnosti davati veće iznose za takve svrhe. U povodu Svjetskog dana zdravlja Crveni križ Osječko-baranjske županije, Prehrambeno-tehnološki fakultet i Agencija za odgoj i obrazovanje potpisali su sporazum o suradnji na nekoliko edukacijskih projekata. Sporazum među ostalim jamči kvalitetnije i stručnije obavljanje poslova iz zajedničkog djelokruga, istaknuo je ravnatelj Osječko-baranjskog Crvenog križa Marko Đukić, te naveo primjer programa Humane vrednote. Riječ je o sadržaju koji se provodi temeljem sporazuma između Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta i Hrvatskog Crvenog križa. Prvi zajednički projekt iz tog djelokruga obuka je predstavnika svih osnovnih škola s područja Osječko-baranjske županije na temu životne navike koje pospješuju zdravlje. Među ciljevima projekta koji uključuje stručnu obuku učenika su upoznavanje s osnovnim principima pravilne prehrane, upoznavanje s važnošću mikronutrijenata te dugoročno usvajanje zdravih prehrambenih navika. Zaštita bogatih prirodnih resursa Srednjeg Podunavlja u suradnji s lokalnom zajednicom te odgovori na izazove industrializacije i neodgovornog odnosa prema okolišu osnovni su cilj EU projekta Živi Dunav. Ovaj dvogodišnji projekt započet u prosincu 2012. financira Europska unija u okviru IPA prekograničnog programa Hrvatska-Srbija. Nositelj projekta Udruga je za zaštitu prirode i okoliša Zeleni Osijek, a kao partneri uključeni su Vukovarsko-srijemska i Osječko-baranjska županija te Pokret Gorana i Sremske Mitrovice. Tematski seminar održan u Vukovaru jedan je od ukupno 10 ovakvih skupova, od kojih će se po 5 održati u hrvatskim i srpskim gradovima. Ovaj prekogranični projekt EU financira s više od 200.000 eura. Predstavom Alisa u zemlji čuda u izvedbi scene Martin Hrvatskog doma Vukovar, koju je režirao Himzan Uhanović, u Vukovaru je počelo 19. lutkarsko proljeće, na kojem će 16 lutkarskih kazališta iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Mađarske do 12. travnja odigrati 100-tinjak predstava u gradovima Vukovarsko-srijemske županije, Vukovaru, Vinkovcima, Županji, Iloku i Otoku, 10 općina te Orašju u Bosni i Hercegovini. Uoči svečanosti otvorenja u predvorju Hrvatskog doma otvorena je izložba lutke i scenografija Hrvatskog doma Vukovar i dječjeg vrtića Tatjane Marinić iz Zagreba. Uručene su i nagrade i priznanja 19. lutkarskog proljeća za doprinos glumačkoj umjetnosti hrvatskog lutkarstva Jadranki Popović Miljko iz Mostara, a nagrada za životno djelo za doprinos umjetnosti hrvatskog lutkarstva dodijeljena je Vjekoslavu Vojre Dojčiću iz Rijeke. U nastavku prve Hrvatske lige u njegovom 22. kolu rukometaši Osijeka zabilježili su laku i sigurnu domaću pobjedu protiv momčadi KTC-a rezultatom 34-27. Već do odmora Osječani su gosti iz Križevaca ostavili na 4 pogotka za ostatka, jer nakon prvih 30 minuta bilo je 17-13. Gosti su u Osječku dvoranu Zrinjevac doputovali sa samo 7 igrača uz 2 vratara, pa nisu uspjevali pratiti ritam domaće momčadi. Najučinkovitiji u domaćim redovima bili su Ranogajec s 8 i Bureš sa 6 pogodaka. Nakon 22. kola rukometni klub Osijek je na 7. mjestu na tablici s 20 osvojenih bodova. U noći s utorka na srijedu doći će do povećanja naoblaka, mjestimice će početi padati kiša. U srijedu prije podne će kiša biti u većem dijelu Hrvatske. Moguća su i grmljavinska nevremena, mjestimice s obilnim oborinama. U poslijepodnevnim će satima oborine postupno prestati, a očekuje se i kidanje naoblake. U kopnenim će predjelima biti slabog i umjerenog sjeveroistočnog, a u Slavoniji sjevernog vjetra koji će povremeno biti jak. Jutarnja temperatura u kopnenim će se predjelima kretati između 5 i 12, a dnevne temperature bit će osjetno niže nego proteklih dana, očekuje se od 10 do 17 Celzijevih stupnjeva na kopno.